proteklih dana u javnom prostoru bilo je nekih koji su pokušali dovesti u pitanje moju odgovornost, s obzirom na to da sam bio nešto više od četiri mjesta član nadzornog odbora INE, da povezati to s ovim što se događalo. Takve moram razočarati. Naime, sporni ugovor sa poduzećem moje MES potpisan je 2 mjeseca prije nego što sam bio imenovan u nadzorni odbor INE, a sve ovo što se događalo, događalo se negdje od sredine 2020. godine. Poznato je tko je u tom razdoblju bio predsjednik nadzornog odbora, poznato je tko su bili članovi nadzornog odbora, poznato je tko je bio i predsjednik uprave INE, poznato je tko su bili članovi uprave INE.